Danas ćemo da dekorišemo ovako jedan posluževnik, sad ću vam pokazati kako. Počet ćemo tako što ćemo pomiješati oker i bijelu Alhambra Art boju. Vi radite sa akrilnim bojama koje imate. Kako bismo dobili neku nijansu bež boje, ovako. Trebat će mi malo više boje jer ću cijeli posluževnik da prefarbam sa ovom nijansom. I ovaj put ću da uradim da mi bude malo tamnija, odnosno malo jača bež. Tačnije, dodat ću još malo oker boje. Kako bi mi ona bila tanija. Znači, još malo. Ukoliko ćete da vam bude svjetlija, znači više bijele, manje oke. Ali ja ovaj put želim da to bude malo tamnija varijanta. E, računajte da za nijansu bude tamnija kad se osuši. Tako da, ovo je otprilike ta neka nijansa s kojom ćemo mi da radimo. Vidite. Sada ću sa ovom bojom da ofarbam unutrašnjost, odnosno unutrašnje ivice, ovuda, i spoljašnjost. Ovako. Potrebno su, ja mislim, dva sloja da će biti sasvim ok. Ovako, unutrašnje dno neću da farbam. Njega ću ostaviti ovako. Ovako izgleda kada je ofarban sa svih strana, gdje sam htjela da ga farbam. Vidite, samo jedno gdje ću da nanesem motiv, ostalo neofarbano. Sada ću da uzmem antikrila, 149 je nijansa. I sa njom ću da pređem cijeli poslužavnik, odnosno da osinčem sa ovom nijansom ovako. Za ovo ću koristiti sunđer. Ovako. Presemo višak i prelazimo ovako. Vidite. Preko cijelog posložarnika. Vidjet ćete kasnije zbog čega ovo radim. Ovako, vidite kako on lijepo sad cije. I postupak ponovimo i na ostale stranice. Ovako, vidite, on sija, znači, sa svih strana, i iznutra, i s polja, i ivice osinčene su. Ovo se nek se još malo prosuši. Ja imam ovdje nekoliko ornamenata, ovako. Vidite. I njih ću sada da ofarbam sa lila bojom. Koristit ću Alhambra Art lila nijansu. Ovo će biti jedan lijep i nježni posluževnik. Ovo će mi trebati malo više. Prvo ćemo da ofarbamo ornamente, zatim da ih zalijepimo. Ovako. Jako je nježna. Vidite, jako je nježna boja. Ja je mnogo volim. I sa njom ću da ofarbam ove ornamente. Ovako. Ofarbani su. Vidite kako su slatki. I sada ću sa irkom lakom da ih zalijepim. Ovako. Nanesemo lak. I otprilike. Ovako da vidimo. Planirala sam ovako da stavim dva. I sa druge strane isto. Evo ovako, znači zalijepila sam lila sa ove i sa ove. E sad, sljedeći korak je da ofarbamo ovaj ovdje dio lila bojom. Ovako. I onda ćemo opet da osinčimo. Postupak ćemo ponoviti sa jedne i sa druge strane. Evo ovako to izgleda kada sam ofarbala ljubičasto ovaj dio u sredini, odnosno lila nijansa. Sada ću da lijepim motiv, u pitanju ovaj bež motiv sa ovim lijepim cvijećem. I naravno, kao i uvijek, idemo sa tirkom lak. Pošto poslužavnik nije veliki, se ovaj put ću da nanesem ovako, preko cijele podloge. Ovako. Znači, cijela podloga je premazana. Sada ću da uzmem motiv i da uzmem karticu. Samo vidim gdje sam je stavila. Evo ovako. I polako da zalijepim motiv. Krenut ću od ivica.
ovako. I polako ravnamo. Ovako. Na ovaj način nam se motiv neće izgužvati i više vazduha će da izađe. E sada, možete da ga preteglate, međutim, pošto je u pitanju manji poslužajnik, nema potrebe da se motiv ovako savršeno zalijepio. U pitanju je motiv koji je štampa na običnom papiru. I evo vidite. Vidite kako lijepo izgleda. Znači, prelijepo je legao, kombinacija je super. Dalje ću da idem sa sjenčanjem. Sada ću za sjenčanje da koristim 156, mislim da je nijansa. Uglavnom, ovo je Antik Altin, nijansa zlatne, kadence Dora. I sa njom ću da pređem cijeli poslužavnik, ovako. Znači, sve ovo što smo već sjenčili, ovako, čak i ovaj ovdje dio, vidite? Prelazimo na ovaj način, ubijamo ovu jaku boju, a opet ostaje jako lijepa razlika. Vidite. I pređemo cijeli poslužavnik sa ovom nijansom. Ovako izgleda kada je sve osinčeno i sa ovom zlatnom. Vidite koliko je ljepša nijansa poslužavnika. A sada ću, znači, sa istom zlatnom, ovako, da pređem blago preko motiva, da i on dobije taj isti sjaj, ovako. Zarad ljepšeg izgleda. Znači, samo pomalo. Pogledajte efekt. Vidite. Zatim idemo dalje sa zlatnom kontur pastom. Ovako, uvijek prvo istisnite sa strane da vidite da li je sve ok. I ja ću sada, kao što uvijek radim na poslužavnicima, da istečkam ovako uz ivicu slike. Uz ivicu, znači, motiva, pravimo tačkice duž cijelog poslužavnika. Vidite? E, ovako izgleda kada istečkam, vidite u ćoškove. Znači, tačkice su duž cijelog poslužavnika i stavila sam ih ovdje na ovaj prelaz, vidite, i sa jedne i sa druge strane. Ovaj poslužavnik je gotov, znači on ostaje ovako nježan, neću dodavati ni šablone ni ništa, mislim da mu je ovaj ovdje detalj sasvim dovoljan da ga otvori i toliko od mene u ovom videu. Ne zaboravite naravno da lajkujete tutorial, da podijelite ukoliko želite i naravno zapratite moj kanal za još zanimljivih ideja. Ovaj će da ostane ovako nježan jer se meni tako dopada. Da li se vama dopada, ostavite komentar.